Dobar dan, dobrodošli u našu virtualnu učionicu. Današnja tema je rekompozicija i fotomontaža. Idemo prvo popričati o tim velikim riječima. Kompozicija je pravilan, skladan raspored likovnih elemenata, recimo crta, točka, boja, ploha, površina, volumen, prostor. Kad to kombiniramo, nastane kompozicija. Ako uzmemo tu kompoziciju, recimo uzmemo neki svoj crtež ili sliku i koristimo kao kolaž, probamo iz nje složiti neku novu cjelinu. To je rekompozicija. A fotomontaža je kad uzmemo neku vrstu slikovnog gradiva, recimo fotografije, i izrežemo iz njih neke komade i slažemo ih također u neku novu cjelinu. Pogledat ćemo par primjera rekompozicije i fotomontaže na omotima gramofonskih ploča. Znamo što su gramofonske ploče. To vam je ono MP3 velikog formata. Idemo. Ovdje imamo album Beatlesa, Revolver iz 66. godine, koji je u biti složen iz fotografija, znači fotografije članova benda koje su izrezane, složene na razne načine, a ovi dijelovi tu su crtani. I onda imamo dijelove koji su u kombinaciji, znači vidimo na ovom licu, oči su izrezane s neke druge fotke i usta su izrezane s neke druge fotke i zalijepljene na ovaj crtani dio. Pogledamo još jedan primjer. Fotografije članova benda izrezane su, složene su ovdje u novu cjelinu. Ovdje vidimo fotke Space Shuttle. Vidimo ovdje je dodan njemu u ruke spremnik za gorivo, a ovdje u biti njemu iz ruke izlazi, odnosno leti Space Shuttle. Idemo na sljedeći primjer. Evo, imamo izdanje Led Zeppelina, koja je isto primjer rekompozicije fotomontaže, osim što ima ove dijelove koje se mogu vrtiti, vidimo, znači ove izrezane. Sve skupa je složeno kao fotomontaža. Vidimo, ovo je očito fotografija nečih zuba, ne znam, orah recimo, stara ilustracija aviona, ptičica koja je nacrtana, isto djelo kao neka ilustracija iz knjige, vidimo fotku Zeppelina, još jedan Zeppelin i isto to se u biti pojavljuje i na unutrašnjoj strani. Evo stolica na kojoj su dodali nešto što djeluje kao krila od muhe, eventualno bili konjica. Evo vojnik koji hoda po stroju, stara ilustracija, recimo fotografija aviona, vidimo opet te ptice se ponavljaju, evo klip kuruza, izrezan isto u obliku Zeppelina. Ajmo sad ovo pogledati. Je li ovo primjer rekompozicije fotomontaža? Znači imamo hrpu fotki, evo red fotografija, opet red fotografija, ali to u biti ne bi uzeo kao baš rekompoziciju i fotomontažu, znači tu su samo složene fotografije, vidimo jasno, znači to je jedna fotka, to je druga fotka, to je treća, ok, oni tvore neku novu cjelinu, ali to nije ono što mislimo pod fotomontažom. Pod fotomontažom se više malo igramo, u biti slažemo nešto baš potpuno novo. Ovo bi recimo bio primjer fotomontaže. Vidimo znači fotografije autora, stare fotografije, spojeno sve skupa, ovo dijelove koja je ilustracija iz neke dječje knjigice, vidimo crtani dijelovi, znači to isto može proći kao primjer rekompozicije fotomontaže. Što sve možemo koristiti u našoj fotomontaži? Sav slikovni materijal koji imamo na raspolaganju, naravno obični kolaž koji imate, recimo stare novine, stare reklame, knjige koje bi završile u starom papiru, kao recimo geografski atlasi, povijesni atlasi su jako zanimljivi, stare karte, recimo stari stripovi koji su onako u vrlo lošem stanju i općenito stvari koje vam nije šteta, a imaju zanimljive fotografije i mislite da bi ih mogli iskoristiti. Danas možemo imati dvije teme. Prva tema može biti slobodna, znači uzmite materijal koji imate na raspolaganju, malo prelistite i izrezujte stvari koje su vam zanimljive. Druga tema može biti robot. To znači uzmemo isto materijal koji imamo na raspolaganju, recimo ja gledam ovu knjigu i ne gledam sad gdje je tu robot. Gledam, tu nema robota, tu nema robota, tu nema robota, ne mogu napraviti robota kad ga ovdje nema. Mi trebamo izdvojiti dijelove fotografija koje postoji, složiti ih u novu cjelinu. Nemojmo očekivati da ćemo naći gotovog robota ovdje, samo ćemo ga izrezati, zalijepiti na sredinu papira i reći ja sam gotov. Mi slažemo robota iz stvari koje nemaju nikakve veze s robotima. Recimo, ako u nekoj reklami vidim fotografiju automobila, sigurno se na njegove felge mogu poslati oči robota ili neki drugi dio robota. Kad nađemo nešto što nam je zanimljivo, izrežimo to, ali nemojmo odmah zalijepiti na papir koji nam služi kao podloga. Izrežite više zanimljivih stvari i onda ih malo probajte voziti po papiru. To nam je kao neki nadomjestak skiciranja. Probamo malo micati lijevo, desno, jedan oblik preko drugoga i vidimo kako to izgleda. Tek kad smo jako zadovoljni, onda možemo lijepiti, ali kao i kad radimo, pod navodnicima, obični kolaž. Prvo radimo veće plohe, prvo probajmo na neki način organizirati i popuniti prostor pozadine i onda na pozadinu stavljamo sitnije stvari. Nemojmo gledati šta je neka stvar zapravo. Recimo, ovo je dio tenisice, to može postati nešto potpuno drugo. Ovo je bila jedna slikica, jedan kadar stripa, izrezao sam ga
Vidio sam da je nešto drugo zanimljivo s druge strane, isti lik se pojavili, sad ću ga kadrirati recimo na neki novi način. Tako možemo slagati i svo gradivo koje imamo kombinirati. Zvanično bi trebala fotomontaža biti samo kombinacija dvije ili više fotografija. Nema potrebe da se ograničavamo s tim, možemo koristiti svo slikovno gradivo kao što bi koristili bilo kakav kolaž, odnosno bilo što možemo lijepiti na podlogu. Ako vam se učini da bi možda bilo bolje neki dio docrtati ili doslikati, možemo i to. Uvijek je zanimljivije kad radimo kombiniranu tehniku. Probajmo da nam vrhunac kreativnosti ne bude nešto kao nađem fotografiju nogometaša koji trči, njega izrežem, odrežem mu glavu i nađem glavu žene s dugom kosom i zalijepim ju gore i to je to. Znači, naravno, i to je fotomontaža, ali ajmo biti malo kreativniji od toga. Što se tiče ljepila, bilo kakvo ljepilo za papir je ok, iako sam najviše koristim ono bijelo stolarsko ljepilo, ono je osim što je jeftino, vrlo i praktično i lijepi savršeno sve te vrste papira, čak i ako se desi da malo previše natopimo s tim ljepilom papir, poslije se papir opet napne nakon što se osuši. Za početak malo mora. Evo recimo u tom moru bi mogle plivati ribe. Riječ dvije o rezanju stvari iz novina. Ovdje sam prošao škarama direktno do ruba i lijepo obrezao da se ne vidi šta je bilo okolo. Možemo rezati tako da ostane još malo ruba vidnog ako ocijenimo da nam je to zanimljivo. A naravno mogli bi i trgati ako neko želi iskoristiti znači ovaj rub koji ostaje od trganja. Znači može jedno, drugo i treće, samo ocijenite po potrebi gdje bi bilo logično šta staviti. Sad ću probati složiti jedno lice. Našao sam nekoliko većih fotografija ljudi i sad ćemo ih kombinirati. Recimo ovdje sam izrezao dio i njega ću staviti tu. Trudio se da se poklopi nos i usta koliko toliko. A recimo ovo oko mi se ne sviđa, malo mi se čini prenisko i premalo. Pa ću se poigrati, evo uzeo sam s druge fotografije oko. Malo ću to obrezati i evo napravili smo fotomontažu lica. Znači ok je spojiti manje komade u neku malo veću cjelinu, ali ih sačekujemo još malo s lijepljenjem na podlogu. Kad lijepimo veće komade nije loše ostaviti malo ruba koji nismo namazali, koji još nije zalijepljen, jer onda možemo recimo dodati komadić ispod, ako recimo nešto pokušavamo spojiti da se ne vidi prijelaz. Evo mali prijelaz u kombiniranu tehniku. Danas imamo dvije opcije. Ili slažemo robota, ili odaberemo slobodnu temu i u biti pustimo da nas materijal odvede u nekom smjeru, usput izmišljamo priču koju pričamo na današnjem radu. Znamo već. Pustimo se, budemo kreativni, bit će sve ok. Sretno! Bez briga, lekcija je gotova. Ali ako ima netko ko stvarno ne zna šta se nalazi tu unutra, idemo baciti pogled. Unutra se nalazi gramofonska ploča, neki put još zovemo vinil, prema materijalu s kojeg je proizvedena, a neki put ih zovemo LP. LP su ove velike ploče na kojima je cijeli album, nekoliko pjesama s jedne strane i nekoliko s druge. Postoje još singlice, na njima je jedna pjesma s jedne strane i druga s druge. Obično su crne, ali vidimo da mogu biti i u raznim bojama. Evo, sad smo stvarno gotovi. Još jednom opustimo se, budimo kreativni, bit će sve ok. Sretno!